Još nešto o Nokiji. Evo, stavio sam microSD karticu unutra od 4 GB i prepoznaje, instaliralo je i radi stvarno savršeno. Htio sam dodati, što se tiče fotoaparata. Fotoaparat ima odličan, znači standardne postavke kao u Symbionu, što se može namjestiti bljeskalica, prednja kamera, glavna kamera i tako dalje. Znači, Nokia 6 ova reagira kao i N serije kod Nokia. Ako niste znali, E serije kod Nokia, kad se stisne ovaj gumb ovdje, znači ne reagiraju. Znači mora se iz menija ući i onda se u E serijama koristi ovaj gumb za fotografiranje i snimanje, pokretanje videa. Kod ove Nokia je isto to slučaj. Znači kad ga stisnemo, evo ga, i aktivirala se kamera. Evo, imamo standardno, znači tu u ovom kutu koliko fotografija možemo. Ovdje je zoom, gdje ide gore dolje sa ovim joystickom. Ako sad je namješteno, ne znam ako ćete vidjeti, evo na fotografije. Ako sad pomaknem u desno, namjestit će mi se, evo ga, video snimanje. Možete namjestiti, znači neograničeno. Ima i dodatnih opcija ovdje, standardno, ako se stisnu opcije. Evo ga, ne znam koliko se sad vidi. Evo, prva postavka je snimi, prikaži alatnu traku, način snimanja, panoramski način, isključi mikrofon, idi u galeriju, ugodi postavke. Evo, postavke ćemo malo pogledati. Sad me pita da li ću postavke za slike ili za video, ja ću odabrati prvo za slike. Kvaliteta slike znači je uobičajena, prikaz snimljenih slika, razlučivost 1600 x 1200. Ovdje je za fotoaparat 2 je 320 x 1040. Da odredite zadani datum, korištena memorija je memory card. Idemo u postavke videa. Duljina ćemo namjestiti da je najveća. Razlučivost kamere ćemo promijeniti. Stavit ćemo, evo najveća je, znači 320 x 240. Snimanje videa. Isto ćemo zadani video staviti kao datum i korištena memorija memory card. To smo napravili. Koristio sam malo fotografije i video. I video je imao za ovakav telefon i za 2 megapiksela odličan. Odličan je čak i zvuk. A fotografije su odlične uz bljeskalicu. I bez bljeskalice preko dana ili u zamračenom okruženju ima jako jaki blic. Se primijetiti. Evo ga, objavit ću isto i moći ćete uskoro vidjeti kako izgledaju fotografije, ću objaviti kako izgleda video sa zvukom. Evo, toliko od mene. Znači, 4 GB ide unutra bez problema. Evo ga.